Pozdrav svima! Dobrodošli na moj kanal Daj Kolačić. Ja sam Lorena i danas radimo nešto zbilja fino. Riječ je o princes krafnama, međutim nekoj malo drugačijoj varijanti sa hrskavim pokrovom i sa neodoljivom kremom od vanilije. Krećemo od hrskavog pokrova. Hrskavi pokrov zapravo se sastoji od podjednakih količina šećera, maslaca i brašna, a on nam drži princes krafne na mjestu. Njega moramo dobro zalediti i ohladiti, zato krećemo s njim prvim, tako da nam bude spreman dok sve ostale komponente pripremimo. Princes krafne, inače to hrustavo tijesto se jako voli razbježati prilikom pečenja, a pokrov ih na taj način nekako drži na mjestu i dobit ćemo savršene male okrugle loptice punjene kremom. Uz dijelo od miksera stavimo maslac sobne temperature, a zatim mu dodamo kristal šećer pomiješan sa prstohvatom soli. Na mikser stavimo lopatasti nastavak te miksamo na srednjoj brzini dok se sve ne zapijeni i šećer ne otopi. Povremeno zaustavimo mikser kako bi pokupili smjesu sa stjenki posude te nastavljamo miksati. Kada je smjesa postala homogena, u nju dodamo cijelu količinu brašna te bademe sa prstohvatom cimeta. Vrlo kratko još pomiješamo, tek toliko da se smjesa poveže. Kada je smjesa gotova, stavimo ju na papir za pečenje. A zatim prekrijemo drugim, te pomoću valjka za tijesto lijepo i tanko razvaljamo. Debljina kraklina bi trebala biti negdje oko 1,5 do 2 mm. Jako se lako valja, tako da nećete imati problema. I gotovu smjesu odnesemo u zamrzivač na oko sat vremena. Dok nam se kraklin ledi, skuhati ćemo slastičarsku kremu. Međutim, ne onu klasičnu varijantu, već jednu pjenastu i prozračnu uz dodatak slatkoga vrhnja. Od sastojaka ćemo koristiti punomasno mlijeko, šećer, žutanjke, kukuruzni škrob i obavezno vam savjetujem mahunu vanilije, međutim ne one sintetičke ekstrakte, već pravu mahunu. Ta mahuna vam daje jednu posebnu dekadentnu aromu vašim slasticama i diže ih na višu razinu, tako da svakako savjetujem da uložite u pravu mahunu. Za izradu slastičarske kreme najprije ćemo razrezati mahunu vanilije po sredini te sastrugati sve sjemenke iz unutrašnjosti. Stružimo sa stražnjom stranom noža kako ne bi oštetili mahunu. U posudu ulijemo mlijeko, a zatim unutra stavimo polovicu pripremljenog šećera. Dodamo vaniliju
i ubacimo cijelu mahunu. Zakuhamo. U posudu sa hladnom vodom namočimo listove želatine dok ne omekšaju. Čim su postali meki, nakon otprilike 1 minute, odsjedimo ih te odložimo do upotrebe. U zdjelici pomiješamo žutanjke sa kukuruznim škrobom, pa dodamo šećer i ostatak mlijeka od ukupne količine koju smo stavili za kuhati. Koristeći pjenjaču, dobro izmiješamo smjesu kako bismo odstranili sve grudice. Kada je mlijeko skoro zavrijelo, dio po dio dodajemo u žutanjke kako bi ih temperirali. Ukoliko bi postupak bio obrnuti, kada bi žutanjke dodavali u vruće mlijeko, jaja bi koagulirala te bi dobili kajganu. Nastavimo dok ne potrošimo svu količinu mlijeka. Istu smjesu ulijemo natrag u lonac. Te vratimo na vatru kako bi ju skuhali poput pudinga. Cijelo vrijeme miješamo da nam se ne stvore grudice. Ovo je prava gustoća koju tražimo. Nešto nalik pudingu. U toplo dodamo želatinu te dobro izmiješamo kako bi se lijepo ukomponirala. A na kraju dodamo i kockice maslaca. Kremu prebacimo u čistu posudu. Te ju prekrijemo prijanjajućom folijom. Prijanjajuću foliju stavite tik uz površinu kreme kako vam se ne bi osušila. Spremimo ju u hladnjak do upotrebe. Krećemo sa pripremom tijesta za princes krafne. Ovako tijesto se najprije kuha, a zatim mu se dodaju jaja, te se takva istiskuju kroz špricu na pleh za pečenje i zatim se peku. Ne koristimo nikakav podizač, znači tipa prašak za pecivo i tako, zato što je to tijesto sa velikim postotkom vlage, te ga ta vlaga tijekom pečenja nadiže i stvara nam lijepu hrskavu opnu, a unutra imamo kao nekakav džepić za punjenje kreme. U lončić stavimo vodu, te dodamo šećer, a zatim i sol. Na kraju uspemo kockice maslaca, te zavrijemo. Smjesu za tijesto grijemo na srednje jakoj vatri dok ne zavrije. Čim vidimo par mjehurića kako se pojavljuju na površini, dodamo odjedanput svu količinu brašna te odmah miješamo pomoću špatule dok nam se tijesto ne stvori u kuglu. Kuhamo ga par minuta, cijelo vrijeme okrećući i miješajući. Ovako gusto skuhano tijesto odmah prebacimo u posudu za mikser na koji smo stavili lopatasti nastavak,
te na najmanjoj brzini miješamo dok se ne ohladi na otprilike 40 stupnjeva. Nikako ne dodajemo jaja u vrelu smjesu zato što ćemo dobiti kajganu opet. Kada je tijesto adekvatne temperature, u nekoliko navrata dodajemo jaja. Cijelo vrijeme miješamo. Smjesa će se na početku možda činiti onako razdvojena, međutim ona će se sljubiti u lijepu pastu. Malo po malo dodajemo jaja i čekamo pravu konzistenciju. Povremeno sastružemo stjenke posuda te nastavljamo miksati. Evo ga, ovdje možete vidjeti kakva nam konzistencija tijesta treba biti. Dakle, idealno je kada je ono sjajno, gusto i kada nam pada ovako u obliku slova V, dakle stvara se nekakav špic i kada je dosta ovako elastično. To nam je to. Tijesto nam je spremno. Ovdje imamo slastičarsku vrećicu na koju ćemo staviti jedan ovako ravni okrugli nastavak, promjera 1 cm. Stisnemo ga skroz do kraja, zavrnemo da nam tijesto ne bi izlazilo van i navučemo na ruku. Da napravimo jedan džepić gdje ćemo puniti naše tijesto. Evo ga, tako je lijepo elastično, super je konzistencije. Stavljamo ga i pazimo da baš ne radimo neke prevelike rupe zraka. Evo ga, ovako, znači baš ga lijepo slažemo. Tako da ima što manje mjehurića unutar tijesta. Sve zapakiramo lijepo. Vrećicu položimo vodoravno i rukom polako guramo smjesu na dno vrećice prema nastavku, pazeći da nemamo mjehurića nikakvih unutra. Tako da nam je smjesa skroz jednolična. Evo ga. Kad smo spremili tijesto, vrijeme nam je za istiskivanje na pleh. Pleh veličine pećnice smo obložili sa ovim silikomartovim ermetom. Jako volim koristiti ga za pečenje keksa, a pogotovo Princes Krafni, zato što vam jako lijepo i ravnomjerno provodi toplinu i dobijete baš ovaj lijepi mrežasti uzorak na dnu svake pečene porcije. Sad ćemo lijepo istisnuti naše pripremljeno tijesto. Raditi ćemo ovako hrpice veličine nekakvih možda 3-4 cm, ovisi kako želite. I puštajte dobar razmak između njih zato što će vam se doista napuhati i dići, tako da vam se ne zalijepe. Sve skupa će nam negdje 14 komada stati na ovakav pleh. Evo, naš kraklin se zaledio. Sada možemo odlijepiti ovaj gornji sloj papira za pečenje. I sada ćemo krenuti izrezivati krugove. Koristiti ću ovu okruglu modlicu, obični rezač za kekse, koji vam treba biti 1 centimetar veći od istisnutih Princes Krafni, kako bi u potpunosti ovaj hrskavi dio obložio tu Princes Krafnu i držao ju na mjestu. Evo ga, krenemo izrezivati, lagano samo stišćemo krugove, koje ćemo kasnije nožem odvojiti.
Svaki zaleđeni disk nožem odvojimo od papira za pečenje i položimo na vrh svake krafne te malo pritisnemo. Nastavimo dok ne ispunimo sve krafne. Pečemo ih u zagrijenoj pečnici na 190 stupnjeva oko 15 minuta, a zatim smanjimo na 160 i pečemo sljedećih 20 minuta. Evo, naše su krafne pečene i ohlađene. Nemojte ih niti odvajati dok su tople, zato što će vam se donji dio zalijepiti za podložak. Evo vidite koliko su se povećale u volumenu, dakle kad smo ih stavljali bile su zbilja minijaturne, a sad su jedno 5-6 puta veće i savršeno su nam okrugle. Evo, jako su hrskave. Zbilja su hrskave. Vidite kako je lijepo krakelin obložio cijelu princes krafnu i napravio jednu preslatku lopticu koja samo čeka naše punjenje od vanilije. Kako bi završili punjenje, najprije ćemo izmiksati slatko vrhnje u srednje čvrsti šlag. Nikako ga nemojte premiksati, dovoljno je samo do srednje čvrstoće. Kada je šlag gotov, prebacimo ga u čistu posudu kako bi imali mjesta za miksat kremu. U istu posudu od miksera stavimo već stisnutu i čvrstu slastičarsku kremu te ju dobro izradimo metlicama od miksera. Miksanjem će postajati svjetlija i puno kremastija nego ranije. Sada ćemo krenuti sa dodavanjem prve trećine umiksanog vrhnja za šlag. Dodajemo žlicu po žlicu, čisto kako bi malo opustili smjesu i kako bi bolje ukomponirali ostatak šlaga. Dalje nastavljamo ručno sa dodavanjem i miješanjem kreme, tako da zadržimo svu prozračnost i mekoću šlaga. Radimo lagane kružne pokrete i prebacujemo smjesu odozdo prema gore. Ovaj postupak može potrajati neko vrijeme, no na kraju ćemo dobiti lijepu, homogenu i glatku smjesu. Naša diplomat krema je dovršena. Sada ćemo ju prenijeti u slastičarsku vrećicu na koju ćemo nataknuti jedan tanki, znači uski nastavak kako bi napravili što manju rupicu na našim princes krafnama i kako bi ih napunili. Odlično bi bilo ako imate baš onaj špric nastavak, odnosno iglu nastavak, međutim evo ja ga nemam, pa ako ga vi imate slobodno ga koristite. I prebacujemo žlicu po žlicu kreme u našu vrećicu. Nožem napravimo rupicu. Uzmemo našu kremu, položimo i napunimo ju. Tako nastavimo sa svakom sljedećom.
Evo, naše princes krafne su gotove. Nadam se da ste uživali koliko ja u pripremi ovih prekrasnih slastica. Obavezno ih probajte kod kuće, ne znate šta propuštate. Vidimo se drugi put, a do tada lajkajte, subscribeajte se i komentirajte. Ćao!